Ja sam dosta samostalan. Ja živim evo ovdje, evo vidite. Ovo ja sve održavam. Ovo niko ovdje nije došao ni da usisa, ni da opere, ovo sve ja sam održavam. I meni se moj komšiluk i divi. Ja imam ovdje isto nekoliko svojih kolega i kolegica koji su isto slijepi. Ja njima odem u Granap, vratim se, donesim im. Ja sam sebe odmah osposobio s početka. Koliko sam puta bubnuo u banderu, to ne znam. Ali sam sad naučio i neće. Roditelji su bili isto pobožni, oni su išli u džamiju i klanjali i sve. I nas su slali u Mejtev, išao sam koliko je ko mogu naučiti. Znaš šta, ona djeca koja su bila, oni su mogli i upisati, a ja sam morao pamtiti. Na CD-u to ide, ne možeš ti sve povratiti. A kad ti ovako svojim rukama čitaš, ti se moraš da povratiš, da malo razmišljaš o tome što ti je on napisano ovdje. Kad smo bili pri kraju realizacije ovog projekta, mi smo napravili spisak naših korisnika koji su željeli. Znači, išla jedna anketa da svi oni koji žele da imaju svoj primjerak kao poklon, to smo podijelili tad. Ostavili smo 30 komada, ovako za individualne potrebe kad se pojavi neko od slijepih korisnika. Nakon toga smo bibliotekama u Zagrebu, u Podgorici, u Beogradu, u Novom Sadu, u Ljubljani dali po 2 primjerka za potrebe biblioteka i za njihove korisnike, a ovo smo ostavili za naše korisnike pojedinačno. U ime Allaha milostivog samilosnog, mi smo tebi uistinu mnogo dobra dali. Imam svoju knjigu, kad mi se čita, ja dođem ovdje, sjedim, uglavnom dođem uvijek negdje oko 11 ovdje, pripremim se, uzmem abdest i sjedim i negdje do pola 1 čitam, a onda polako pola 1 ode u džamiju. To sam sebi dao kao zadatak i osjećam se kroz to da sam nekako duša mi zadovoljna.